naši sugrađani za vrijeme tsunamija imali su jedan veliki upitnik nad glavama. Nije bilo praznika cvijeća, pa gdje je nestao praznik cvijeća? Pusta desetljeća se održava, a ove godine ga nije bilo. Zašto ga nije bilo? Malo je neobično bilo. Ove godine je specifična situacija. U sklopu praznika cvijeća, odnosno zajedno sa praznikom cvijeća, održava se i prvenstvo Europe florista, takozvani Euroflairs, i u dogovoru sa gradom Splitom, koji je naš pokrovitelj jedne i druge manifestacije, je prebačeno u 9. mjesec jer je to termin u kojem se mora prvenstvo Europe odigrati. Mi smo pokušali kroz medije objasniti našim sugrađanima, nadam se da je informacija došla do mnogih od njih i isto tako nadam se da će u 9. mjesec svi pohrliti u podrume da vide šta smo pripremili i napravili. Točno kada u 9. mjesec, kad će biti svečano otvaranje, koliko će praznik cvijeća trajati? Pa ove godine, dakle, praznik cvijeća i prvenstvo Europe florista paralelno se odvijaju što u podrumima, a isto tako i na rivi i na drugim lokacijama. Otvorenje je svečano praznika cvijeća i prvenstva Europe 5.9. u 18.15 na Peristilu. Malo drukčije nego inače i program će biti drukčiji, ali nadamo se, kažem, da će se svidjeti našim sugrađanima taj jedan novi koncept ove godine koji je zamišljen. Jel se zna možda koja tema će biti ove godine? Pa za praznik cvijeća tema je standardna, nešto što je bitno, nešto što se događa, a to je da smo postali jedna od europskih zvijezda. A o temama i samom prvenstvu florista Europe, to će kolegica Marija Crmarić, voditeljica cijeloga projekta Euroflairsa. Prije nego što pređemo na samo prvenstvo i sva natjecanja, ono što me interesira, naravno važno je za naše gledatelje, a to je tko će moći se posjetiti podrume, do koje ure, da li se plaća ulaznica, ima li popusta za djecu? Pa evo ovako, 5. je otvorenje i u podrumima će se raditi floristi, tako da nam 5. neće biti za publiku, za građanstvo, već od 6. do 10. Biće i zapadni i istočni dio podruma, cijena je već godinama nije mijenjana, 25 kuna, za djecu do 14 godina je besplatno, radno vrijeme od 9 do 22 sata na večer. Hoće li biti prodajnog dijela? Prodajni dio ove godine ne, zato što prodajni dio bude uvijek u proljeće ispred podruma, međutim 9. mjesec nije toliko pogodan za samu prodaju i iz razloga što su već prostori na rivi zauzeti sa turističkim štandovima koji vrše prodaju i onda nam je malo bilo i problem. Međutim, kažem, do godine kad se vratimo u stari termin, onda sve ostaje isto. Ove godine Parkovi nasadi slave jednu obljetnicu, tako da će program biti prilagođen i time? Pa Parkovi nasadi, naravno, to je velika obljetnica Parkovi nasada i našega grada, 60 godina Parkova i nasada. U sklopu same manifestacije održat će se jedan stručni simpozij u Vili Dalmacija 5. i 6. rujna. To je jako bitna stvar za grad Split, jer Parkovi nasadi već 60 godina daju svoj doprinos ljepšem izgledu grada. Kako smo ovih zadnjih par godina postali turistički hit, Parkovi nasadi i dalje u svojoj viziji moraju imati da pomognu gradu da prate taj turistički pomak sa lijepim zelenim površinama i da jednostavno smo ugodni turistima za oko. Eto, mi vam čestitamo onda 60. rođendan. Eto, hvala lijepo, kao i svim djelatnicima Parkovi, i čestitam građanima grada Splita koji su nas podržavali svih 60 godina. Početkom rujna ćemo imati priliku u nekoliko dana promovirati Hrvatsku turistički, povijesno i našu baštinu odaslati Europi i svijetu kroz vrijedne ruke rada florista. Europskih natjecatelja koji će zapravo pokazati svoje umijeće na tu temu. Da li se već sada zna koliko će natjecatelja doći? Da li je to iz baš svih europskih zemalja? Zapravo nije baš iz svih, imat ćemo 12 natjecatelja, a 20 evropskih zemalja su članice te naše asocijacije Florint, koje smo i mi postali članovi 2006. Na kongresu će biti nazočnih svih 20, ali na natjecanju samo 12, ali nije samo, to je zaista puno, jer svi oni će raditi na 6 zadanih tema, a mi smo kroz te teme zapravo kao organizator imali mogućnost da promoviramo našu Hrvatsku, jer sve teme imaju naslov vezan uz ulazak Hrvatske u Europu, to je prva tema s kojom ćemo i otvoriti izložbu, dakle postali smo europska zvijezda. Druga tema je stol za dvoje Dioklecijan i Priska, oni su trebali dobiti dobre informacije gdje dolaze, ko su Dioklecijan i Priska, naša povijest. Zatim treća tema je vjenčani buket Miljenko i Dobrila, Kaštelanski Romeo i Julija, a na rivi u petak popodne Magic of Croatia, ljepota Hrvatske,
puno briga smo imali što istaknuti od svih naših ljepota, pa smo odlučili da to bude Vode Hrvatske. Sve drugo ćete vidjeti jer će to biti prisutna i publika. A završna svečanost će biti u subotu u Galeriji Meštrović na 2 teme pred publikom koje neka ostanu nepoznanica. Samo ću dati naslutiti da će biti manekenke, žive manekenke, svaki natjecatelj će imati zadaću da ih ukrasi sa cvijećem. Uz jedan divan program i proglašenje pobjednika, a onda 8. imamo Kongres europskih cvjećara u Muzeju grada. Jako, jako bogat program i jako puno lokacija. Puno lokacija. Pa naš grad ima toliko lijepih lokacija, to nam je zaista bila prilika sve ljepote Splita, Hrvatske pokazati i neke zemlje kad nešto tako organiziraju imaju problem gdje što kako. A mi imamo ovu prekrasnu palaču, mi imamo rivu, mi imamo Galeriju Meštrović, Muzej grada i puno toga što smo htjeli pa više nije bilo moguće. Dakle, promidžba Splita i Hrvatske kroz našu baštinu i kroz ljepotu cvijećem šaljemo u Europu, u svijet. Može li nešto biti ljepše od toga? Jako puno natjecanja, neka su otvorena za publiku, neka nažalost nisu, da ih mi ne bi zbunili, gdje će oni moći saznati što se može vidjeti, što ne? Pa bit će program zbivanja u svim medijima i snimljeni su svi reklamni materijali, katalozi, sve će to sad biti ovih dana pruženo našim građanima. Međutim, činjenica je da smo se mi morali strogo ponašati po pravilima tog Florinta, da bi natjecatelji imali mir u radu. Prve teme uglavnom rade bez nazočnosti publike, stručni ocjenjivački sud sa međunarodnom licencom itd. itd. To je zaista su strogi kriteriji. Međutim, omogućili smo da će sve to biti izloženo u Dioklecijanovim podrumima i sve do 10. u okviru praznika cvijeća će biti moguće pregledati. Sama tema Magic of Croatia, dakle ljepote Hrvatske na rivi u petak popodne, bit će nazočna publika i svi naši gosti u Galeriji Meštrović koji sebi osiguraju na vrijeme da budu tamo prisutni će gledati te posljednje 2 teme. Tako znači pola će biti u prisutnosti publike, a pola će se moći razgledavati. Da li Hrvatska ima i svoju uzdanicu na ovom natjecanju? Naravno, imamo predstavnika. Mi smo imali 3 godine pred natjecanje da se iskristalizira najbolji florista mladih. To je jedan mladi čovjek iz Varaždina. Ko zna, onda ćemo možda imati jednu veliku feštu na kraju ovog natjecanja. Pa velika je konkurencija. Ja bih još samo spomenula da natjecatelja priprema tim najiskusnijih florista njihove zemlje. Znači, to je rad timski, a kroz jednog natjecatelja. Tu će biti velika konkurencija, vidjet ćete i sami. Prilika našim cvjećarima da puno toga vide i nauče, iako smo mi jako dobro krenuli i mi smo negdje na razini Europe, mislim da smo u šansi. Ne idemo na to da budemo najbolji, ali neka budemo u gornjem vrhu, opet ćemo biti svi sretni i zadovoljni.